I pozdrav, dragi gledatelji, evo ovoga puta nalazimo se ponovo u Debeljaku kod DVD-a Sukošan, ponovo još jedno vozilo iz Ciglerove ergele, a tu će nam Bojan nešto malo više. Predstavite se, molim vas. Pozdrav, ja sam Bojan, projekt menadžer u tvrtki Cigler na lokacijama Zagreb i Kutina. Radim već 7 godina u tvrtci i u biti moj posao je preuzimanje projekata nakon prodaje završenog tendera i ulaska vozila u proizvodnju. Ovdje imamo vozilo proizvođača Scania, proizvedeno za tržište Europske unije, 4x4, 410 konja, jedna kabina. Također imamo naprijed 8 bljeskalica, u čemu imamo 4 plave, 4 bijele. Na slovenskom tržištu je dopušteno imati bijele bljeskalice. Naprijed imamo prednje električno vučno vitlo, te prihvate za vitlo koje se koriste u nuždi. Prskalice su isto tu urađene. Podnu sustav za pranje ceste koji je pokretan električnom pumpom i neovisan je od same pumpe na vozilu vatrogasne. Također vidimo na krovu, kupac je dodatno zahtijevao rasvjetu. Ove donje rasvjetna tijela dolaze od Scanie, znači original su dio šasije, dok su gore Nordic Lights stavljena od strane Ciglera, te Martin Horn sustav zvučne signalizacije. Dobro, idemo sada u kabinu vozila. I evo ušli smo u kabinu vozila i kao što vidimo bogato opremljena kabina. Možete nam nešto detaljnije? Vozilo je opremljeno sustavom signalizacije u prometu gdje upravljamo smjerom kretanja lampica od ostraga na vozilu koje bi ukazivale na smjer prometa koji želimo da se kreće. Također vozilo je opremljeno malim Z-kontrolom na kojem imamo osnovne funkcije za bljeskalice i sirene. Vozilo ima dva tipa sirena, zračnu i električnu, te dodatne rasvjete na vozilu. Također vozilo je opremljeno Z-kontrolom srednje veličine na kojem su funkcije upravljanja pumpom, rasvjetom, spremnika vode, spremnika pjene i ostalim detaljima potrebnim za vozilo. Također imamo HENS sustav za obavještavanje tokom intervencije, upravljanje građanima ili nekakvim drugim situacijama. To je taj mikrofon. Ovdje imamo, vidimo, i nosač za tablet. Da, to je kupac sam ugradio na vozilo sa nekakvim svojim, to je interna stvar slovenskih vatrogasaca. Također vidimo puno veza na sustavu koji se puni tokom, znači sve punjači na vozilu se pune kada je vozilo spojeno na Redbox sustav u znači 220 volti je ovdje. Na 220. Također imamo baterije i imamo dimo detektor. Tu su još nekakve sitnice koje su htjeli kupci imati kod sebe u vozilu. Također imamo dvije radio stanice, jedna digitalna i jedna analogna koje kupci koriste za komunikaciju unutar svojih postrojbi. Evo, to su nekakvi najosnovniji detalji. Tu se nalazi glavni kompjuter cijelog vozila sa birnicama i cijelim sustavom koji je spojen na CAN bus. Dobro, idemo onda dalje. I nakon kabina vozila, evo nalazimo se sad na prvome ljevome boksu. Nešto više? Ovo je G1, opremljen je opremom za spašavanje, ima nekakve osnovne vatrogasne aparate, motorke, alat, sitni grublji, imamo sustav za podizanje uz pomoć zračnih jastuka i naravno baterije samog vozila. Tu bi još naglasio jedan specijalni sustav koji smo izdali za kupca, pošto su svi punjači na kamionu, kako sam naveo, punjeni preko Redboxa, kupac ima mogućnost da u G2 koristi agregat, te putem ovog spoja spoji ga u sustav Redboxa i na intervenciji cijeli kamion preko tog agregata se puni i cijeli sustav je u biti funkcionalan kao da je u garaži, ali sama šasija je ugašena, troši toliko goriva i ne zagađuje. Znači on sam sebe opskrbljuje električnom energijom u slučaju da je duže na intervenciji. Da, to smo sad primijetili kod par kupaca u zadnje vrijeme da im je to vrlo interesantno rješenje jer ne žele da šasija radi cijelo vrijeme jer jednostavno
šteta, tak bi rekao, i novaca i troška goriva i na kraju servisa šasije. Dok servis jednog agregata je drastično jeftiniji. Dobro, možemo sada do drugoga. Ovo je polje Boksa. G3. Tu imamo pumpe za pretakanje specifičnih tekućina, usisavač, ovo je specifični i nekakvi elektronički alat koji je spojen na 230 punjača. Tu je usisivač isto za podrumske prostorije. Također imamo sustav za prebacivanje vozila koja nisu u pokretu i imamo nekakve opreme za sajle i nekakve druge detalje koje kupci koriste recimo na intervenciji i to je naravno apsorbent. Recimo da je ovaj dio za nekakve kemijske intervencije u najužem obliku. Ovdje imamo jednu izvlačnu stijenu na kojoj je alat za grublji alat za nekakva mehanička probijanja. Ovo je peto polje, na njemu imamo specifično što vozilo ima ugrađeno blatobran podest. Kupac je htio da cijelom dužinom vozila ima gazijevu površinu kako bi vozilo bilo kompletno u funkciji tokom intervencije. Također tu u vozilu imamo odijela za izolaciju, opremu za rješavanje problema za dim i za dimne požare, dimnjake i tako te stvari. I gore imamo, kako i vidite, čizme i nekakve specifične. Odijela za ulazak u vatru i tako sve. Ovdje dolazimo na mokri dio vozila i ovaj dio vozila je opremljen sa tlačnim cijevima, ovim mješačima, maznicama, razdjelnicama, svim sitnim alatom koji se koristi inače u vatrogasstvu. Imamo čak i nekakve, mislim, to je standardno ublaživač mlaza. Dobro, vidio regulator tlaka i tako. To koristimo. S ove strane su B cijevi. Dobro, i možemo do pumpe vozila. Da, vozilo je opremljeno sa 5000 litara vode, 200 litara pjene i 3000 litara pumpom. Također vozilo posjeduje najnoviju tehnologiju Ziglera, set kontrolu plavljanje, generacije 2.0 i puno funkcija na vozilu, kao što možete vidjeti, su operirane pneumatski. Znači preko pneumatskog otoka sa funkcijom na elektrici, povezano sve preko kampusa gdje se upravlja funkcijama šasije i samog vatrogasnog sustava. Kupac također ima na vozilu usis pjene, znači on ima svoju pumpu i mogućnost da pjenu usisa u svoj spremnik iz vanjskih elemenata ili može vanjskom pumpom spajati i puniti spremnik pjene. Tu također ima izvlačna stijena, ovo reflektor, reflektor, jel? Da, znači za rasvjetni stup. Imamo upravljanje od Fireka, također ovisno o želji kupca možemo dati upravljanje set control 2.0. Vrlo česta pojava. Vrlo jednostavno upravljanje, otključavanje, dizanje, bazične funkcije napravljene da budu jednostavno svima za upotrebu. Na vrhu pulta imamo jednu izvlačnu ladicu. U kojoj se nalaze još neke armature za vodu koje se ne koriste tako često. Prelaznice, usisna cijevi, za pjenu i takve stvari. I ovdje je gore rasvjeta na ovome poklopcu, tako da se vidi, zaštićen je od... Vozilo je opremljeno zadnjim vratima, po želji kupca kako bi se operator pumpe zaštitio od sunca, kiše, tokom loših vremenskih uvjeta. Također vozilo je opremljeno krovnom kutijom, ljestama za odlazak na krov i bacačom, rasvjetnim stupom koji gore na krovu. Ja ću se malo popet. Evo, tu se vidi četverodjelne sastavljače, tu je kukača, dvodjelna rastegača, cijevni mostići, top, usisne cijevi i još ima nešto tlačne cijevi i kutija, a u kutiji se nalazi ovaj popis. Oprema je tu. Metle, lopate, krampovi, hidranski nastavci i tako dalje. Bogato opremljen krov ove autocisterne. Dolazimo do polja G8.
U osnovu vidim gore vitlo brzo navale sa 40 metara tlačne cijevi i mlaznicom. Vitlo funkcionira preko električnog navijanja, ali ima opciju u slučaju nužde da se navija na palentu. Da. Također imamo jednu stvar koju smo mi ponosni u Cigleru i vi možda kao korisnici vatrogasnih vozila razumite ovu stvar još više nego mi kao trgovci i proizvođači, to je higijenska stijena. Znači, po nama sva druga oprema na vozilu služi za druge ljude, da se spasi imovina ili nesreća. Ali ovaj dio, evo ovaj mali komadić vatrogasnog vozila je baš specifičan za same vatrogasce. I uvođenjem ovakvih stvari smatramo da je to nekakav minimum koji jedan vatrogasac treba imati tokom ili po završetku intervencije, da se može umiti, očistiti, ispuhati, oprati, dezinficirati. Jednim dijelom dekontaminirati kako bi što čišće ušao u vozilo. Higijenska stijena je spojena na spremnik vode, te također na sustav pneumatski od šasije, te se s njime može izvršiti čišćenje, što je možda od nekakve čađe najvažnije na vatrogascu nakon njegove piljevina, čađa, prašina. Da. Također tu imamo sad tlačne cijevi C i mlaznice, te ostala vatrogasna oprema koja spada pod vodeni dio. I sad dolazimo do polja G6. Ovdje imamo složena na izvlačnim nosačima izolacijske aparate po želji kupca, količina i tip, te oni samim stajanjem na gazište mogu ga vrlo brzo i jednostavno obući, opremiti. 6 komada. Da, kupac je tako želio, naše da to ispunimo i na gore imate 8 rezervnih boca punih također. Također tu imamo maske u plavoj kutiji i taj dio recimo za to polje je organizirano u tom smislu skroz za same vatrogasce, za izolacijske aparate. Ispričam, hoćete izazati što sam sad prošao ispred kamere. Ma dobro, ništa, to je sve. Ovdje imamo polje G4, tu koristimo još nekakvu opremu koju kupac nije još instalirao, ali radi se o Drägerovoj IDA opremi koja dolazi na taj nosač. Imamo također tu još nekakvih sitnih dijelova vezano na to. Sam agregat koji sam, kako napomenuo, putem ove veze postaje punjač kompletnog vozila. Ovo je stvarno jedno rješenje kojim smo mi predlažemo svima u budućnosti, kogod je idući kupac bio on kod nas ili ne, da si razmisli o ovoj funkciji ako ima agregat u vozilu. Vrlo korisno i vrlo interesantno. Znači da ponovimo još jedanput ono što smo rekli na početku. S ovim uključivanjem sad mi smo ovaj agregat spojili sa kompletnom instalacijom u vozilu i sve ove baterije, rasvjeta, radio veze, sve je od ovoga i akumulator vozila puni se preko ovoga agregata i na taj način mi ne trošimo gorivo sa vozila, nego trošimo gorivo sa ovoga agregata. Pričamo o intervencijama, ne znam, prometnim, autobus koje traju duže, kompliciranije su ili ne znam, nekakvi potresi ili tako nešto gdje vozilo radi više od 2-3 sata, gdje stvarno nema smisla da šasija radi toliko, a imamo ovako vrlo jednostavno rješenje. Rasvjeta, bljeskalica, sve, cijeli kamion radi onda preko ovog agregata. Odlično rješenje. Agregat je postavljen na okretno izvlačni nosač koji možemo vrlo jednostavno spremiti, sparkirati u vozilo. I u biti s ovim načinom nemamo potrebe da ga iznosimo ikad iz vozila, a ono na vrlo jednostavan način postane operativno. Znači jednim okretom vi njega upalite i dalje koristite za intervenciju. Tu imamo rasvjetni stup koji je spojen na punjač. Također se puni cijelo vrijeme ta baterija za rasvjetni stup i imamo 2 pumpe za pretakanje vode. Ovo manja jedna i jedna veća. Sad se nalazimo na polju G2. Tu imamo opreme od ceradi, odijela, znači nekakva zaštita vatrogastva u nekakvim specifičnim situacijama, plus
ovi preklopljivi ili Čunjevi. sklapajući čunjevi, torba prve pomoći i tu imamo kompletnu elektriku, znači 4 ova, 2 su sada u upotrebi sustava produžnih kablova i ovdje imam već trofazni. Ovdje je izlačena stijena, opremljena signalizacijom, dijelom opremljena za reflektore, signalnim trakama, znači nekakvo obilježavanje samog prostora požara i imamo nosiljku. Tu se nosila, špahtla takozvana, ovo te za špahtla na cesti, ne daj Bog da treba. Da. I ovdje imamo štrokute za označavanje nesreće i torbu sa autopaviljonom, znači on je nekakav paviljon Da koji se imate raširi. neko mjesto natkriveno. Otvaranjem blende vidimo da je tu rasvjetni stup marke Fireco sa 2 reflektora, zaštićen od udara bilo kakvih sa strane. Imamo njegov samostalni sustav u slučaju da elektrika zakažuje, da možemo na ovaj način spustiti dolje. I s one strane vidimo imamo spremnik goriva. I evo Bojane, hvala vam na ovoj prezentaciji, detaljne prezentacije ovog vozila. Vidi se da znate sve o njemu, detalje. Imate li nešto reći za kraj? A vozilo je bilo kod nas u proizvodnji par mjeseci, pa kroz samu proizvodnju vozila upoznate puno detalja, makar ja nisam vatrogasne struke i u biti oprema mi je strana, ali nauči se čovjek kroz vrijeme sve. Ja sam došao ciglar totalno nevezan za vatrogastvo, ali evo, čovjek kroz vrijeme priuči se svemu i svašta nauči. Evo, možete samo primiti kompliment, znači što se tiče vatrogasne opreme, u detalje ste nam lijepo objasnili nama vatrogasima, jer ovo je uglavnom vatrogasni kanal kojeg prate vatrogasci i bit će vam veoma drago kad vide da tako imamo stručne ljude koji znaju sastaviti ovako kvalitetna i dobra vozila. Hvala lijepo. Eto, hvala i vama, pozdrav. Pozdrav vama i vašim gledalcima. Hvala. Vidjam.